Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske nije prihvatio prijedlog akcionog plana zapošljavanja za 2018. godinu, dok je izvještaj o realizaciji akcionog plana za prošlu godinu vraćen na doradu, saopštila je predsjednica savjeta Ranka Mišić. Akcionim planom za 2018. godinu, koji je već jednom vraćen na doradu, kaže, nisu uvaženi zahtjevi Saveza sindikata, koji je tražio da projekti zapošljavanja budu financirani u potpunosti iz budžeta Zavoda za zapošljavanje, uz jedan zanemarljiv dio iz budžeta savjeta ministara. Kada je riječ o izvještaju za prošlu godinu, od vlade su zatražili dodatni podaci o realizaciji uz primjedbu da nije plasirano dovoljno sredstava u realni sektor. Ono što treba poslovne zajednice, o tome će govoriti predstavnik poslovne zajednice, jesu posticaji za zapošljavanje u realni sektor kako bi se stvorila, dakle, produktivna radna mjesta, sigurna radna mjesta i kako bi ti ljudi koji za čije zapošljavanje je su odobrena sredstva jesu posticaji za zapošljavanje u realni sektor kako bi se stvorila, dakle, produktivna radna mjesta, sigurna radna mjesta i kako bi ti ljudi koji za čije zapošljavanje je su odobrena sredstva ostali i da rade i nakon isteka tog projekta i stvorili uslove za novo zapošljavanja i bili stvoreni konačno uslovi da se ozbiljno povećaju plate ljudima koji rade u realnom sektoru. Imamo situaciju da imamo sredstva obezbeđena za zapošljavanje, imamo slobodna radna mjesta, a birovi su nam puni ljudi koji nemaju posla. Zašto je to tako? Tražili smo dodatno objašnjenje i nadamo se da ćemo to i od Zavoda za zapošljavanje i od vlade dobiti neki opširni izvještaj gdje će se to decidnije reći.